Dobrodošli u Forex Lifestyle. Često nam se nameće pitanje s koliko sredstava se ulazi u ovakav biznis. Zapamtite ovo. Bilo da se radi o vlastitom manualnom tradanju, bilo da se radi da dajete nekome sredstva na upravljanje, bilo da se radi o automatiziranom tradanju, kao što ovdje kod nas slučaj, nikako ne smijete plasirati kompletan kapital s kojim raspolažete u ovaj biznis. 10, 20%, da, ali sve nikako ne. Pogotovo u ovaj posao se ne ulazi sa novcima iz kredita ili s posuđenim novcima. Zašto? Bez obzira na ovaj rezultat od 19,23% mjesečno, bez obzira na to, morate znati da se i ovaj račun koji je trenutno 21.000 eura u profitu od 10, znači 21.000 eura u 6 mjeseci je profit. Bez obzira na to, ovaj račun se jedno vrijeme nalazio u takozvanom plivajućem minusu o kojem smo govorili. Imate ih u prošlim videima. I to napominjemo. Ukoliko to ne možete podnijeti, znači od gospodina Igora Drandića i gospodina Ivana Trogrlića, otvorili su račun u 5. mjesecu, pazite, jedan 15.5., drugi 7.5. Jedan i drugi račun su se nalazili jedno vrijeme u takozvanom plivajućem minusu. Konkretno, ovaj račun je u 5. mjesecu bio 4,17% u plusu, međutim, dio sredstava od uloženog se nalazio u plivajućem minusu, isto kao što se sad trenutno nalazi u plivajućem minusu 6.309 eura. Ali što je plivajući minus? Sastavni dio ovog biznisa. Svakodnevnica. Nešto se otvorilo, išlo je malo dole, malo gore i robot čeka svoju priliku da poentira i to je to. Ako je plivajući minus, ne znači da je izgubljeno. To nije ništa zatvoreno. Iz povijesti možemo vidjeti što znači minus na ovim računima. Pogledajte ovo. A da vidite sad otvorene tradove, rekli bi, katastrofa. Međutim, robot će čekati svoju priliku i to po 117 dana da izađe s minimalnim minusom ili s minimalnim plusom. Evo, nakon 26 dana izašao je 1 euro u plusu. Ponavljam, nikako u niti jednom slučaju u ovaj posao ulaziti sa zadnjim sredstvima, sa novcima iz kredita ili s posuđenim novcima. Odvojite 10, 20% svog kapitala. To je ono što vi sebi možete priuštiti.